Kad god može, prođe čovjek pokraj cvjećarnice. Radije nego pokraj mesarnice. Ali ne zbog cijena, jer što se toga tiče, gotovo da su jednake. Buket ružica i kilo ružice. Ne možeš darovati kilo ružice. Iako bi to možda i bilo efikasnije, djelotvornije, pa čak i tjelotvornije, ne možeš biti kavalir sa šniclom. Moraš biti kavalir s ružom. I on sam više ne zna. Zašto je neki dan nekim nasmijanim djevojkama gotovo u prolazu doviknuo? Berite ruže djevojke, da bi vam danas cvale. A on samo nasmijale. Kao da mu govore, čitale smo mi to već. Ali kao da je stvar u čitanju. A možda je bi lijepo imati ružičnjak. Posaditi u njega sve vrste ruža. Stvarati nove, izigravajući pčelu. Svakoj dati ime. A koliki bi bio taj vrt? Ogroman. Ili bi se možda počeo polako smanjivati. Kao ona koža. Sve dok se nasvede na samo jednu ružu. Ružu. Ali onu ružu. Kupio bi on i ružičaste naočale. Da mu sve vidi roza. Nataknuo bi ih na ove svoje, na jedno oko dalekovidne, a na drugo oko kratkovidne. Jer zarazne prigode što je daleko blizu je, a što je blizu... Daleko je. Život nije ružičast, slaže se on. Osim ponekad, kad malo, pa si sam u ružicama. Kao da gledaš striptiz. Ne voli on baš šnicle. A ljepše bi bilo jesti ruže i piti dobar roze. Ili rozolin. Rozoljo. Kao stara. Ocvala vremena. Jer čudne su nekako ove današnje ruže. Odmah u venu. Hrane i galofagom kao i one teleće. A najbolje su umjetne ruže. Umjetne ruže ipak boje kiše, a umjetne grudi zaista premor materijala. Ali sve su to ime ruže. Ekološki. Međutim, imenom stoji još jedna ruža. Nije od onih koje plaču zato što i na ruži ima trnja. Čovjek se veseli da i na trnju rastu ruže. Najdraža mu je ruža vjetrova. Nikad ne vene, a nije umjetna. Odabereš svoj vjetar, pustiš ostale, namirišeš se ružinom vodicom. Veneš u posjet staroj dami. Nosiš joj u ruci svježi pupoljak koji se sve više rascvjetava, laticama obilježavajući put za one koje će istim putem krenuti. Istim ili sličnim putem koji vodi u san i u nesan. Ovisi što u tom trenutku zamiriše. Na vibrafonu netko svira. Ružica sam bila. Crvena latica raznosi vjetar crne noći. Kao donje rublje. Zapisuje čovjek to sebi. Subroza da se zna.